Nogometaši Rijeke završili su istarski dio priprema. U posljednjoj pripremnoj utakmici pobijedili su mađarski Budafoki 4-2. Strijelci za bijele bili su Braut, Murić i Kulenović, koji je dva puta tresao mrežu Mađara. Pa ja ću reći općenito da sam zadovoljan što smo ovdje napravili ovih 14 dana. Mi imamo dosta igrača u pravoj formi, puno toga je dobro, fale nam još par stvari. Danas pogotovo super sam zadovoljan, prije 60 minuta bilo je na razini kako očekivam, tako da super odgovor igrača, da su svi spremni, svi su tu i mogu biti zadovoljan, pogotovo nije bilo neke veće ozljede, mislim da energija je u ekipi dobra i mislim da smo spremni na ono sve što nas čeka u ovom drugom dijelu. U nekoliko navrata rekao si da se ne spremate samo za prvu utakmicu, nego i za ludi ritam u drugom dijelu sezone, ali evo samo par riječi o Dinamu, prvi ispit koji vam slijedi u utorak. Pa da, apsolutno. Nisu pripreme samo za neku prvu utakmicu, nego na sve što te čeka, na sve opcije koje mi možemo pružati, tako da apsolutno igramo protiv favorita ovog prvenstva, znamo kamo idemo, sigurno se želimo postaviti po robu. Ja mislim da stvari dobro funkcioniraju i jako se veselim ove prve utakmice, da sve to počine, sigurno se ne prenemo naprijed i u to sam siguran, da ćemo svoj maksimum koji god će nastupiti, mislim da će upravdati naše povjerenje i dati za naš klub i za naš grb sve što ima u danom momentu u nogama. Utakmica s Dinamom na rasporedu je utorak 19. siječnja u Maksimiru s početkom u 18 sati i 5 minuta.